Dobar dan i dobrodošli. Količina sastojaka koja je potrebna bit će napisana ispod u opisu videa. Od ukupne količine mlijeka 200 ml sam ostavila u ovoj posudi i u nju dodajem puding, gustini i šećer. Dobro promješam da se sjedini i sačekam da mlijeko provri. Sada kada je mlijeko provrilo, dodajem smjesu od pudinga i sve vrijeme mešam tako da se ne uhvati za dno šerpe. Kada se zgusne i počne da vri, mešat ću još nekih 3-4 minuta i zatim ću skloniti sa ringle i ostaviti da se potpuno ohladi. A u međuvremenu želim da vas pozovem da me zapratite na mom kanalu i da kliknete na zvonce pored tako da dobijete obaveštenje kada izbacim svoj sljedeći video. Kao što vidite, fil se skuvao, prilično je gust i sada ćemo ga ostaviti sa strane da se potpuno ohladi. A dok se fil hladi, ja ću umutiti šlag. Koristila sam krem šlag od čokolade i umutit ću ga po uputstvu sa kesice. Sada kada se fil potpuno ohladi, umutit ću margarin sa šećerom u prahu i nakon toga ću dodavati postepeno fil u margarin. Prvo dodam 3-4 kašike, izmutim i zatim dodam malo veću količinu i na kraju sve preostalo. Dobro umutim mikserom da se sjedini i obavezno špatulom pokupite sve ovo sa strane što se bude zalepilo za činiju i ponovo umutite mikserom. Na kraju ću dodati umućeni šlag u fil. Dobro umutite da se fino sjedini i dobit ćete jedan penast i preukusan fil. Sada ću filovati tortu. Ovu glatku stranu kore uvijek okrećem da bude sa donje strane, tako da mi ova druga strana kore lepše upije mlijeko, a mlijeko sam podijelila na 3 jednaka dijela i ravnomjerno rasporedim po svakoj kori. Thank you.
sada ću staviti 1/3 fila na prvu koru, zatim ide druga kora na koju ćemo također sipati čokoladno mlijeko, dodajemo 2/3 fila i zatim na kraju ide treća kora koja se također poliva sa čokoladnim mlijekom i dodajemo preostalu količinu fila. Ovu tortu možete ukrasiti sa šlagom od čokolade, sa običnim šlagom ili čak samo narendati čokoladu. Sve zavisi kako vam je po ukusu. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj recept. Torta je preukusna i vrlo se lako pravi. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednom videu. Ćao!